Braćo i sestre, tema moga dana devetnice je Ti si Petar stijena, tebi ću dati ključeve kraljevstva nebeskoga. I razmišljajući o Petru, razmišljam o sebi i razmišljam o svim svećenicima koji su tu vama stavljeni na raspolaganje, koje je Bog pozvao da budu u službi, da služe narodu, da ovdje odrješuju od grijeha, da ovdje slave misu. Pa nekako čini mi se da je mogao izabrati i svetije, i bolje, mudrije, pobožnije, talentiranije, sposobnije, bolje ljude. Zašto Bog odabire nas, a ne vas, da mi budemo s ove strane, to samo On zna. Bog ne gleda kao što gleda čovjek. Bog gleda srce. Čovjek gleda vanjštinu. Bog ne sudi kao što sudi čovjek. Jer ako se gospodine grijeha budeš spominjao, gospodine, tko će opstati, kaže psalam. Danas se svi trebate upitati, ako je Bog stavio svoju crkvu na Petru stijeni, onda malo bolje bi trebali pogledati taj lik Petra kakav je. I sumnjiv, i nevjeran, plašljiv, kukavica, malovjeran, nagao, po ljudsku reagira, ne sluša Isusa, u molitvi mrtav. Zašto Bog svoju crkvu nije sagradio na Ivanu Krstitelju? Tko bi onda opstao? Tko bi onda bio tu? Tko onda slavio misu ako bi Bog svoju crkvu stavio na Ivanu Krstitelju, jednome proroku za kojeg Isus kaže ne usta veći od žene rođen. Gledajući lik svetoga Petra oslobađa nas da Bog itekako zna tko smo i što smo, ali da ipak računa na nas i da nas treba nas svećenike, da bi njega donijeli vama i vas da bi molili za nas. Ne zaboravite, nisu crkva, nije crkva zid ovaj ovdje, crkva smo mi. Nisu crkva fratri svećenici, crkva ste i vi, jedno smo tijelo, sastavljeno od više udova i ne može reći ruka, nogi, ne trebam te i obratno, trebamo jedni druge. I zato se danas upitajte, kako postupam prema svojim svećenicima? Kakav je moj pogled prema njima? Kakva je moja osuda? Kakav je moj riječ? Jer pričajući loše o svećenicima, reknem ja istinu, ali više govorim o sebi. Odnosno, više govorim onome što mi i tko mi predstavljaju onoga koga mi oni donose. Što on predstavlja za moj život? A to je Isus. Više pričam o tome. Jer kad spoznam veličinu onoga kojega mi donose, Isusa, suspregnut ću svoj jezik. Ako razmišljamo o Petru, ne znam jeste li čuli onaj vic, znate li zašto je Petar zatajio Isusa? Zato što mu je ozdravio punicu. Vidimo, Petar je tri puta zatajio Isusa, ali je tri puta se gorko zaplakao i raskajao. Zanimljivo je kada Isus pita Petra, Petre, ljubiš li me? Više nego ovi. Petar mu odgovara, da gospodine, ti znaš da te volim. Isus ga pita, Petre, ljubiš li me? Koristi glagol ljubiti. Petar mu odgovara, ti znaš da te volim. Ljubiti i voljeti nije isto. Ljubiti podrazumijeva žrtvovati se, uzeti osobu u obzir, dati se za nju, do kraja ljubiti. Voljeti je osjećaj. To će reći, Petar mu odgovara, da Isuse, drag si mi.
Isus se drugi put, kad ga pita, spušta na njegovu razinu. Pita ga, Petre, ljubiš li me? Sada više nema onoga, više nego ovi. Na što mu Petar opet odgovara, da, ti znaš da te volim. Petar nikako ne može ući na ovu razinu ljubavi za koju mu Isus postavlja. Treći put, kad ga pita, pita ga, Petre, voliš li me? Na što Petar gorko zaplaka i kaže, Gospodine, tebi je sve znano, ti znaš da te volim. Što nam ovo, braćo i sestre, želi reći? Bog zna da ne možemo ga ljubiti ko što on ljubi nas, onom ljubavlju. I prihvaća ovu našu slabu ljubav i ovu našu slabost i takve nas treba da se barem tom trećom malom razinom posluži da bude s nama. I računa na to. I računa na takvu ljubav. Da, volim te, Petar odgovara, drag si mi. Kasnije će Petar skontati o čemu se radi i reći će, rasmite me na križ, ali ne kao moga spasitelja, okrenite me naopako, nisam dostojan. Braćo i sestre, više imamo stvari i odgovora i pitanja na koje možemo sebe usporediti s Petrom. Jer svi smo mi Petar, svi smo mi crkva, ta stijena na kojoj je ona sagrađena. Prvo, Petar je nagao. Sjetite se one zgode kada je Isus u Maslinskom vrtu, u Getsemanskom vrtu i kada moli i kada Petar uzima onaj mač i odsjeca uho slugi velikog svećenika Malhi. Što mi Isus kaže? Petre, djeni mač u korice. Tko se od mača lača, od mača je pogiba. Vidimo da je Petar nagao, Petar po ljudsku reagira. A to, tko to od nas ne reagira po ljudsku? To tko od nas nehitreno, iskritreno samo kaže neku riječ svojoj djeci, progovori. Tko to nije brzoplet? Svi smo mi Petar. Isus računa i na to. Ali Isus kaže, djeni mač u korice. Ti se danas trebaš upitati, što je moj mač? Možda je to moja riječ. Više nego onaj udarac boli. Kaže ona narodna mudra, opekline će proći, ali one uvrede nanesene riječima neće nikada proći. Kakve su danas moje riječi, upitaj se. Kakva su danas moji pogledi, Isus ti kaže, djeni riječi svoje u korice, djeni svoje hladne poglede u korice, djeni svoje osude koje nanosiš drugima u korice. Ko si ti da sudiš? Djeni bogopsovku u korice. Mnogi će danas reći, velečasni izleti mi. Koliko si puta dnevno klekao na koljena, i pet očenaša na čas pet rana Isusovih izmolio. Ako se boriš sa bogopsovkom, djeni je u korice, na koljena i pet očenaša na čas pet rana Isusovih gledajući križ, uvjeravam te proći će. Jer Isus kaže, neki se zlodusi mogu samo postom i molitvom iskorijeniti. Petar, Isus ga izabire između svih ljudi, ali je Petar pospan. Isus izabire Petra kada ide u Maslinski vrt moliti se, kada se ide preobraziti na goru Tabor. Dok Isus moli, što Petar radi? Petar spava. Kakva je moja molitva? Isus nas poziva, budni budite, bdite, molite da ne upadnete u napas, jer kaže vam, duh je voljan, tijelo je slabo. Kakva je moja molitva? Kakav je moj odnos s Bogom? Ima jedna se ispovjedala kod našega fratra i kaže, velečasni je pitao, moliš li? Kaže ona, moli, evo ako kad je pred ručak, izmolimo. Kaže on, pusti ti to meni, to će da se ne udaviš. Ne mogu svoju molitvu, svoj odnos s Bogom svesti samo na to, pomolit ću se prije ručka. Ako ljubim Boga, ako ljubim svoga stvoritelja, onoga koji je moj otac, ako on mene prvi ljubio, onda ne u nekoj sili, ne u nekoj napetosti, nego iz ljubavi prema njemu doći ću dnevno i pokloniti se i reći, da oče, ja te trebam. Petar obećaje, ali je prevrtljiv. Tko to od nas nije prevrtljiv?
Sjetite se, kaže Isusu, za tobom ću učitelju kamo god želio, kamo god ti pošao. Isus kaže, neće pjetao tri put zakukurikati, tri put ćeš me izdati. Neću, gospodine. Jedna sluškinja, sigurno jedna djevojčica, robkinja, prepoznala ga je, kad Isus bio osuđen, kaže, i ti si Galilejac. Ona njemu bu, a on se poplaši. Gdje je ta snaga? Tko to od nas ne izdaje Isusa? A tko to od nas njega ne treba? I vidimo, savršena mi ona slika, kada je Petar tu i grije se uz vatru i gleda on Isusa, prati ga on izdaleka, on njega slijedi, ali izdaleka. I kako što? Grije se uz vatru. Često naš odnos s Bogom možemo svesti samo uz to grijati se uz vatru. Izdaleka slijediti dok ovaj svoj život polaže za nas. Toplo mi je, ugodno mi je, ali me pusti. Ali pusti da se ja ne žrtvujem. Ali grijem se uz vatru, toplo mi je. Isus od nas traži, budi vatra. Budi svjetlo, izgaraj. Vjerovali li ne, na župi Humac gdje smo mi, 80 je vjenčanja za sad sklopljeno, za 50% njih poslali smo oprost od ženidbenog navještaja. Zašto? Zato što mladenci, zaručnici već žive kao u braku prije braka, prebračni brak, zajedno. Danas bi volio staviti na srce, je li to ono grijati se uz vatru? Tu sam uz Isusa, slijedim ga. Lijepo je, ali ne do kraja. To je samo jedan primjer, svako će naći svoj primjer. Ali evo, trebamo se zapitati, ako Bog od mene traži vjeru, traži predanje, onda traži žrtvu. Jer nije biti samo s Bogom lijepo, Bog je ljubav. Hod s Bogom je žrtva. Jesmo li spremni na to? I nije problem naš pad, nije problem grijeh. Svaki dan možemo pasti i svaki dan se mogu ispovjediti. Razlika između Jude i Petra, obojica su ga izdala, a što? Petar je shvatio Božju ljubav i on se pokajao. Juda to nije mogao shvatiti. Stoga svaki put kada padnem, ja trebam gorko zaplakati kao Petar u ispovjedi. Svaki moj grijeh traži da se izgovori na usta. Svaki grijeh traži usta. Traži ispriku, traži kajanje. Ali ako živim u predbračnom odnosu, prije braka, ja se ne mogu ispovjediti. Ja se ne mogu pričestiti. Zašto? Zato što svaka ispovjed podrazumijeva kajanje. A kako ću se kajati kad sutra opet istu stvar činim, idem u grijeh? Zato to je ono u našoj Hercegovini zna biti upitno. Svi smo Hrvati katolici, svi smo pod istom kapom. Koliko se uistinu zaista za Boga žrtvujemo? Koliko smo do kraja povjerovali njegovoj riječi? Zato je potrebna vjera. Petar je malo vjeran. Kada? Kada mu Isus to upućuje? Kada Isus hoda po vodi i oluja je. I Petar je u lađi. More je nemirno. Isus ga zove, dođi k meni. Petar zakorači, more se smiri. Sve dok Petar gleda u Isusa i hoda po vodi, on se održaje na životu. Sve dok gleda u Isusa, kada počne gledati u nemirno more, Petar počinje tonuti. To je slika našega života. Dok je naš pogled u svim kušnjama života, križevima, bolestima, tjeskobama, pogled u Isusa mi se održajemo. Ako počinjemo gledati one svoje depresije, svoje jade, svoje tjeskobe, mi počinjemo tonuti. I nama Isus kao Petru kaže, malovjerni, zašto sumnjaš? Pa se danas upitaj, u kome, gdje je moj pogled usmjeren? I zadnje što bih želio reći je, kaže Isus, na čvrstoj stijeni sagradi svoj dom. Ono što sam na početku rekao, da ovu svetu misu prikazujem za sve obitelji, nisam uzalud rekao, jer obitelj
je stup stijena našega društva. I ovo sam rekao i na Bridini neki dan kad si imao misu, čini mi se da danas više nego ikada ono što je poljuljano, ono na što je najveći udar, to je naša obitelj. I Gospa Fatimska je rekla preko vidjelice Lucije, borba između Gospodina i Sotone vodit će se preko obitelji. Drage obitelji, vaše obitelji su svete. Vaš sakramen ženidbe je svet. Ono što je sveto, to će biti udareno. Gospa je rekla, daje vam dva lijeka kako da se obranite. To je krunica i posveta mome bezgrešnom srcu. Ako danas uništimo jednu obitelj koja je sveta, uništio si djecu. Ako si uništio tu djecu, uništio si njihovu djecu. I tako taj obrazac ponašanja prenosimo s koljena na koljeno. Vaše dijete, dragi roditelji, treba stabilnost, mir i ljubav. Vaše dijete treba obiteljsku molitvu da bi osjetilo kome pripada, da bi osjetilo da je član nečega lijepog, to je obitelj. Ovu svetu misu prikazivam za sve obitelji koje se osjećaju da ih je Bog napustio, koji su pred rastavom i koje su zaboravile obiteljsku molitvu. Možete reći, fratre, staromodan si, fratre, to je davno izlapilo, ima boljih rješenja, ja vas uvjeravam da nema mira nad Kristom, nema utjehe nad Kristom, nema ljubavi nad Kristom, nema radosti životne nad Kristom. I kad god pomisliš, dragi roditelju, suprugu, da ima negdje drugdje da je trava zelenija, u nekoj drugoj kući, u nekoj drugoj obitelji, u neke druge žene, sjeti se onih prvih bračnih zavjeta koje si dao, sjeti se one vjernosti. Tu je svetost tvoga života, tu je radost. Zato ovu svetu misu prikazivam na zahtjev Gospe Fatimske kojom sam hodočastio da se vrati obiteljska molitva u naše domove. Jer svaka obitelj koja moli zajedno i ostaje zajedno. Amen.